Otkako se prije mjesec dana pročulo da osuđeni bjegunac Zdravko Mamić ljubi svoju bivšu 30 godina mlađu tajnicu Jelenu Planinić i da planiraju brak, članovi njegove obitelji kolektivno su se pritajili, kako nam svjedoče mještani Stare Sušice u Gorskom Kotaru, gdje su Mamići prije nekoliko godina zakupili pola sela upravo zbog Marinine ljubavi prema tom kraju. Marina Mamić ne pati previše. Sve radi, kosi, čisti, uređuje vrt. Jako voli Gorski Kotar, prirodu i šetnje, pričaju susjedi. Marina je prije znala odlaziti i u Međugorje, no nikad ondje ne bi mogla živjeti, rekla je svojevremeno. Pretopla joj je klima, objašnjavala je. Najdraži su joj Gorski Kotar i njena hižica, koja je, prepričavaju susjedi, uređena vrlo jednostavno i skromno. Više od 46.000 ljudi poginulo je nakon potresa koji je 6. veljače pogodio Tursku i Siriju. Oko 345.000 stanova u Turskoj je uništeno, a mnogi se još vode kao nestali. Ako Europa ne želi novi val izbjeglica, onda treba izdvojiti sredstva za pomoć, rekao je direktor Svjetskog programa hrane. Nitko nije živ, mislim da više nema ljudi koje možemo spasiti, rekao je načelnik Turske uprave za katastrofe i hitne slučajeve, te time najavio da je potraga i spašavanje uskoro gotova. Hana Huljić i Petar Grašo u petak su u strogoj tajnosti krstili kćer Albu. Restoran Adriatik na Sustipanu bivši je restoran obitelji Grašo, a u njemu su 19. veljače prošle godine Petar i Hana slavili i svadbu. Kako doznajemo, na večerašnjoj fešti bi trebalo biti oko 200 uzvanika, među kojima su i poznata lica s domaće estrade, pjevači Joško Čagalj Jole i Jelena Rozga.